Ok, možete otvoriti vaše Biblije, druga poslanica Timoteju, trećeg poglavlje. Druga poslanica Timoteju, trećeg poglavlje od 10. stih i dalje. Mi čitamo Božju riječ gdje je Pavao u sili Duha Svetoga napisao Timoteju. A ti si se ugledao u moj nauk, življenje, namjeru, vjeru, strpljivost, ljubav, postojanost, progonstva, stradanja koje sam doživio u Antiohiji i u Ikoniju i u Listri. Kakva sam progonstva podnio i od sviju me izbavio Gospodin. A i svi koji hoće pobožno živjeti u Isusu Kristu, trpit će progonstvo. Zli ljudi i varalice napredovat će na gore, varajući druge i sebe. Ali ti, stoj u onome što si naučio i o čemu si se uvjerio, znajući od kojih si naučio, jer od djetinjstva znaš sveta pisma koje te mogu učiniti mudrom na spasenje po vjeri koje je u Kristu Isusu. Sve je pismo Bogom nadahnuto i korisno za poučavanje, za uvjeravanje, za popravljanje, za odgajanje u pravdi, da Božji čovjek bude savršen, spreman za svako dobro djelo. Ovo je Božja nadahnuta, savršena riječ. I svi su rekli amen. Well, danas mi ćemo vidjeti nužnost Biblije. Nužnost znači Božja riječ je nužna za spasenje. Božja riječ je nužna za posvećenje. I Božja riječ je nužna za pokornost. Znati Božju volju za nas. Vi znate, u posljednje vrijeme smo vidjeli kako je, prva stvar, Božja riječ, kak se kaže, dostatna za sve. Dostatnost pisma. To znači ne trebamo što? Dotaknuti ili odluziti. Božja riječ je dostatna. Prva stvar mi smo vidjeli. Druga stvar, mi smo vidjeli jasnoća pisma. Kako čovjek ne treba neki drugi čovjek ili counsel, savjet, interpretirati Božju riječ za vas. Dobro, Krist je dao svoj crkvi, pastorima i sve, objasniti Božju riječ vama, ali vi možete razumjeti puno stvari u Bibliji bez mene, zbog toga što vi imate Duha Svetoga u vama. Jasnoća pisma. Ne trebate se osloniti na crkvu, na čovjeka, na papu, na biskup, na pastora. Razumite li? So, dostatnost pisma,
jasnoća pisma i prošli put mi smo vidjeli autoritet pisma. Znači, čovjek ili crkva nije iznad Božja riječ, nego Božja riječ je našto? Autoritet. Ba zašto? Bog je nadahnuo ovu riječ. To je Božja riječ. Ok? So, dostatnost pisma, jasnoća pisma, autoritet pisma i danas nužnost pisma. I tu u našem tekstu mi vidimo da Pavel, on je napisao Timoteju, mlad pastor u Efesu, i znamo dvije stvari. Prva stvar, Pavel je bio u zatvoru u Rimu nakon što Nero je počeo progoniti kršćane. Mi znamo zašto Nero je počeo progoniti kršćane zbog što? Te požar. Da. I Nero je pogrešio, skoro cijeli Rim je bio srušen zbog Nero. I Nero je tražio zamjenice. Žrtvu. I on je našao kršćane i onda je počeo progoniti kršćane. Taj požar je bio u 7. mjesecu 64. nakon Krista. Nero je umro 68. nakon Krista. So negdje oko 4 godine, kako je Nero progonio kršćane. Čak je u njegovom vrtu, on je imao parties tamo i trebao je imati svjetlo za goste dok su došli. I on je stavio križove svugdje u njegovom vrtu. I on je stavio kršćane na tim križovima. I on je zapalio kršćane i goste su imali svjetlo. Wow. So, Pavel, nakon tog požara i prije nego Nero je umro, Pavel je bio uhićen. Bio je stavljen u zatvoru u Rimu. Ne kao neki običan zatvor, nego dungeon. Tamnica. I dok Pavel je napisao ovu poslanicu u sila Duha Svetoga. Ova poslanica je bila Pavlova posljedna poslanica. Prije nego je bio ubijen. Ili zadnja poslanica. Okay? Pavel je napisao ovu poslanicu dok je bio u tamnici tamo. I dok Nirov mač je bio tu. I Timotej, dok je bio u Efezu, u toj crkvi, nije mu je bilo lakše. I zbog toga Timotej je htio odustati, biti pastor tam. Teško mu je bio. I zbog toga Pavel je napisao Timoteju, hello, pogledaj, Pavel mu je rekao, moj život. I mi čitamo 10. stih, Pavel je rekao Timoteju, a ti si se ugledao moj nauk. Ti znaš, Timoteju, kako sam bio postojen čvrst na Božoj riječi. Ti si bio sa mnom. Moje druga poslanice, misionarske poslanice, moje treće. Ti si ugledao u moj nauk. Življenje, namjeru, vjeru, strpljivost, ljubav, postojanost, uz predbi
tým lažným učiteljima koji su još bili u toj crkvi u Efesu. Kako su oni gledali? Šesti stih. Prvi stih i dalje. Pavel je rekao, u posljedne dane nastat će teška vremena. Ljudi će biti, samo živi. On govori tu o lažnim učiteljima koji su bili u toj crkvi. Ljudi će biti samo živi. Ne samo ti lažni učitelji, nego zbog njihove nauke, ljudi tamo u te crkve. Toj crkvi su bili. Ljudi će biti samo živi, lakomi, hvalavci, oholici, psovači, nepokorni roditeljima, nezahvalni, bezbožnici, neljubazni, nepomiljivi, kletevnici, nesuzdrživlji, nemilosrdni, okrutni, izdajnici, drzoviti, umišljeni, koji više mare za užiteke nego za Boga. Imaju obličje pobožnosti. Bili su religijski. A snage, drugim rečima, Božja riječ, su se njezine što odrekli. I tih se kloni. Ali deseti stih, a ti si se ugleda u moj nauk. Da li vi vidite što on je rekao Timoteju? Življenje, namjernu, vjeru, strpljivost, ljubav, postojanost, progonstva, stradanja zbog Božje riječ. Koji sam doživio u Antihohiji i u Ikoniju, čak gdje Timotej je odrastao u Listri. Kakva sam progonstva podnio Timoteju. Ne odustaj sada zbog progonstva. Gle moj život. I od sviju mi je izbavio Gospodin. Evo, 12. stih. A i svi koji hoće, kako živjeti? Pobožno živjeti. Hello? U Isus Kristu? Možda ćeš trpiti progonstvo? Možda. Ha? Trpit ćeš na hrvatskom, što ja razumijem. To znači da možete očekivati progonstvo za Božju riječ, zbog Božje riječ. Hello? To je to. Želite li biti pobožni u Božjim očima? Da? Super! Progonstvo. Ne samo u svijetu, čak u crkvi. Kao što ste u posljednje vrijeme doživjeli. Ali zli ljudi i varalice, interesantno, napredovaće na gore, varajući druge i sebe. Ali ti, sudej na grčkom, Timoteju, ali ti, stoj u onome što si naučio i o čemu si se uvjerio. O čemu on priča? Božja riječ. Znajući od kojih si naučio, i gle sada, jer od kada? Djetinjstva znaš što? Sveta pisma. Koja, ajde, podcrtajte ovo rečenice, koja te mogu učiniti mudrim na što? Spasenje po vjeri koje je u Kristu Isu. Hello! Što nam Biblija kaže o Bibliji? Božja riječ je nužna za spasenje. Vi ste to podcrtili? Ha? To je to!
Hello, bez Božje riječi ne možeš znači evanđele. Razumete li mi? To znači, mi čujemo svugde u svetu, a Isus je došao k meni dok sam spavao. Imao sam san. Nikad nisam čuo Isusu. Nikad nisam čuo Božju riječ, ali Isus je došao k meni, imao sam san i vjerujem u Isusa. Da li je to istina? Nije. Nije. Ma čekaj, onda, kako to znači? Možemo provjeriti. Ajde, Rimljanima. Prvog poglavlje. Šestnaesti stih i dalje Pavao je rekao, jer se ne stidim što? Evanđele. Zašto, Pavao? Božja je sila. Rimljanima, prvog poglavlja, 16. stih. Jer se ne stidim evanđela. Zašto? Božja je sila. Za što? Za spasenje. Hello? Čovjek treba čuti o Isusu preko Božja riječ. To je Božja sila za spasenje. Svakome koji vjeruje, najprije Židovu pa Grku, doista u njemu, evanđele, se otkriva Božja pravda iz vjere u vjeru, kao što je pisano u Starom Zavjetu. Pravednik živi od vjere. Čekaj, onda to ne piše da Božja riječ je nužna za spasenje. Ne, piše evanđele je nužno za spasenje. Ok? Deseto poglavlje. Samo, znaš, Miro, ja znam ti to vjeruješ, ali znaš kako su ove tu? Oni trebaju dokaze. Oni su kao Bereans. Oni žele vidjeti dokaz. Super, ok, 10. poglavlje. Pavao je rekao, 9. stih. Doista, ako ispovediš svojim ustima da je Isus gospodin i vjeruješ u svojemu srcu da ga je Bog uskrsio od mrtvi, što? Bit će spašen. Kiki, slažeš li se? Super, hajmo dalje. Srcem se naime vjeruje za opravdanje, a ustima se ispovjeda za što? Spasenje. Krešo, slažeš li se? Super! Jer kaže pismo, tko god vjeruje u njega, neće se postiditi. Da li to istina, Miričko? Super, hajmo dalje. Zaista nema razlika između Židova i Grka, jer je isti gospodar sviju, bogat za sve koji ga zazivaju. Jer tko god bude zazivao gospodinje ime, bit će spašen. Da ili ne? Super. Onda 14. stih. Kako će dakle zazivati onoga u koga ne vjeruje? Ne vjeruju. To je super pitanje. Ili kako će vjerovati u onoga o kome nisu čuli? A kako će čuti bez propovjednika? A kako će propovjedati ako ne bude poslani, kao je pisano, kako su krasne noge oni koji navještuju dobro. Hajmo 17. stih. Dakle, vjera spasenja dolazi od snova, od slušanja. A ono što biva slušano, dolazi od Kristove riječi. So znači, kao prije sam imao pitanje. Ljudi kažu, danas svugdje u svetu, nikad nisam čuo Božju riječ, nikad nisam čuo Isusu, ali dok sam spavao, Isus je došao, imao sam san, vjerujem u Isusa. Da ili ne? Ne!
Pardon! Biblija nam kaže, Božja riječ je, što znači nužna? Nužnost, to znači možda ili ne znamo. Što znači nužnost? Ne može bez toga! Now, hello. Biblija nam kaže, vjera dolazi od slušanje. Slušanje od Božja riječ. Ali, to ne znači, okay, so to znači Božja riječ je nužna za spasenje. Da li je Božja riječ nužna da čovjek može vjerovati da Bog postoji? So, da li je Božja riječ nužna znati da netko, nešto je stvorio ovaj svijet? Nužna je. Božja riječ je nužna za spasenje. Znati tko je Krist. Ali Božja riječ, slušajte sada, nije nužna. Znati da Bog postoji. Zašto? Bog je otkrio da on postoji preko stvaranje i savjest. Ajde Rimljanima prvog poglavlje. 18. stih. Nakon što Pavel je rekao u Božoj riječi, otkriva Božja pravda. Onda mi vidimo 18. stih, Božji gnev s neba očituje se na svaku bezbožnost i nepravdu ljudi koji, gle sada, potiskuju što? Istinu nepravednošću. Ono što se može doznati o Bogu, očito je u njima, jer im je Bog očitovao. Kako? Doista. Ono što se na njemu ne može vidjeti od postanka svijeta, moglo se je što? Spoznati i vidjeti na što? Hello? Čovjek može znati da Bog postoji preko stvarenja. On mogao se je spoznati i vidjeti na stvorenjima. Njegova vječna sila i božanstvo. I zbog toga nemaju dakle što? Izgovora. Svaka osoba zna da Bog postoji. Svaka. Nema ateisti. Nema. Zašto? Biblija nam kaže, svaka osoba zna preko stvaranje da Bog postoji. Ali ne samo to. Stvaranje i savjest, drugog poglavlje, 14. stih. Kad naime čak pogani, tada koji nisu imali Božju riječ, kad čak naime pogani, koji nemaju zakona, pošto naravi čine ono što je po zakonu. Ma kako je to? Onda su oni koji nemaju zakone sami sebi zakon. Ma čekaj, ma kako je to? Oni dokazaju da je ono što zakon zapovjeda napisano gdje? U njihovim srcima. I zbog toga to im svjedoči njihova što? Savjest. Da li svaka osoba ima savjest? Da li svaka osoba ima Božje zapovjedi na njegovom srcu? I
to im svedoči njihov savjest kao i njihova unutarna rasuđivanja koji ih čas optužuje. Savjest kaže, pogrešiš, kako? Po Božoj riječi. Ili kaže, ti si okej. Okay. Razumite me? So, slušaj sad. Božja riječ nije nužna znati da Bog postoji. Zašto? Bog je otkrio da On postoji svima. Kako? Preko stvaranja i savjesti. Ali, to ne znači da ovi ljudi su spašeni. Oni samo znaju da Bog postoji. Vi ste svi mi rekli o vašoj prošlosti. Ja, uvijek sam vjerovao u Boga. Super, onda moje pitanje je uvijek bilo. Recite mi, da li ste čitali Božju riječ? Pa ne. Ne dok smo počeli hodati tu. Da li vi razumijete što ste vjerovali? Ne u Kristu. Ne za spasenje. Nego ste vjerovali da Bog postoji. Okej, naravno. Naravno. Ali niste bili spašeni. Zašto? Zato što niste mogli razumjeti evanđele. Niste čuli Božju riječ o grehu. O spasenju. Dobro, ste čuli to i to, nešto te, ali ništa nije bio povezano, ali to je istina. I onda, kad ste čuli Božju riječ, hello, Božju riječ, by the way, koja je nužna za spasenje. Prva Petrova, prvog poglavlje. Mi čitamo 23. stih. Doista, preporođeni ste. U kojoj realnosti? U duhovnoj realnosti. Je? Mi znamo, dolazimo na ovaj svet fizički živ, ali duhovno mrtvi. Znamo da Bog postoji, kako mi vidimo, ali mrtvi smo. Ne znamo spasenje. Ok, onda kako smo oživljeni u duhovnoj realnosti? Petar nam kaže. Doista, preporođeni ste ne od sjemena koje trune, nego od onoga koje ne trune. Što je to? Živom i ne prolaznom što i što? Božjom riječ. Recite mi, da li je Božja riječ nužna za spasenje? Da ili ne? Da! Da li je Božja riječ nužna vjerovati da Bog postoji? Ne. Okay? Hajde, druga Timoteju. Interesantno, Kiki, ti radiš sa djecom. Trećeg poglavlja, 15. stih, kad Pavel je rekao Timoteju, jer od djetinstva znaš što, Kiki? 15. stih. Wow, interesantno. So to znači, Kristina, da čak tinejdžeri, oni mogu biti spašeni preko Božja riječ? Da. Timotej je bio mlad od djetinjstva. On je čuo Božju riječ, Duh Sveti je djelovao preko Božja riječ i Timotej je bio spašen kada? Kad je imao 25 godina? Od djetinjstva. Ne znamo točno koliko godina, ali Kristina, to treba biti nešto za tebe kao, wow, samo propovjedi, ok,
Okay? Ne tu, ti znaš, ne smiješ. Okay? Djeci, što? A, Božju riječ. Ili, ako želiš, možeš biti kao, nažalost, mnogi ljudi u novom crkvama u svijetu. Kažeš, djeca? Ne, ne. Oni neće razumjeti Božju riječ. I zbog toga, prva stvar, oni ne smije biti na službi. To je samo za odrasle. Druga stvar, dobro, oni će biti s nama. Što ćemo raditi s njim? Oni ne mogu razumjeti Božju riječ. So, hej, imam ideju. How do you say peanut butter? Kikiriki. Ha? Ma, stavit ćemo maslice kikirije tu i tu. I onda ćemo imati igru. Oni će to lizati. Mi ćemo to. Vi se smijete. To se dogodi. Samo provjeri na YouTube. Zašto? Zbog toga što? Po njihovim vjerima. Djeca ne može razumjeti Božju riječ. Što oni kaže? Božja riječ nije nužna za spasenje. Mi trebamo biti kreativni. Trebamo add to. To tako? Dodati. Razumite? Ili, dobro, oni ne znaju Božju riječ, mi ćemo... Ili nešto. Pokazi mi čovjeku metodologiju, automatski ja ću znati čovjeku teologiju. To je to. To je to! Razumite mi? Bez Božje riječ možete imati crkvu s ljudima koji su moralni, ali su izgubljeni. Božja riječ je nužna. Gle, 15. stih, od jedinstva znaš sveta pisma koja te mogu učiniti mudrim na što? Boom. To je to. To je to. So, Kristina, kad radi sa djecom, što? Božja riječ. Ako želiš da oni su spašeni po Božoj milosti, samo postoji jedan način. Božja riječ je nužna za spasenje. Bez Božje riječ čovjek ne može biti spašen. I trebate to razumjeti. Ja vidim, tvoj um ide ovako. Hello, to je to. To je to. Gle, i nažalost, danas ljudi ne propovjeduju Božju riječ. Oni govore o pričama, nešto kao nešto što je kao šala ili neka inspiracija priča. I ljudi, oni suze i sve, ojoj, kako sam samo osjetio. Dobro, super, bez Božje riječ. Nisi spašen. Nisi. Što Biblija kaže o Bibliji? To je to. I trebate to razumjeti. Ako ćeš voditi crkvu ili biti vođe u crkvu, trebaš odlučiti kakva crkva želiš voditi. Crkva na temelju Božje riječ ili crkva na temelju čovjeka? So, Božja riječ je nužna za spasenje. Duh Sveti je nadahnuo Božju riječ. Duh Sveti djeluje preko ono što je nadahnuo. Razumete li mi? Druga stvar. I Božja riječ je nužna za posvećenje. Ne možeš odrastiti
u svojoj vjeri bez Božje riječ. Opet, prva Petrova, pardon, gdje smo bili? Drugo poglavlje. Prije smo čitali 24. stih. Doiste preporođeni ste kako živim neprolaznim Božju riječu. Super, sad sam spašen. Kako mogu odrasiti kao kršćani? Drugo poglavlje, drugi stih. Čeznite kao novorođenja djeca. Zašto? Duhovnim i čistim mlijekom. Da po njemu uzrastite za spasenje. Ako ste doista doživjeli kako je dobrostiv Gospodin. Želiš biti kao Krist, jel? Kako? Božja riječ, Kristova riječ. Ok? So, sad si spašen. Božja riječ je nužna za spasenje. Onda što? Kako ćeš odrastiti? Božja riječ. Bez Božja riječ nećeš imati hranu. Nećeš odrastiti. Nećeš, živiti. Gle, Ivan, Evanđelje po Ivanu, 17. poglavlje. Što je Isus rekao o tome? 17. stih. Isus se molio Otcu za one koji su izabrane. Posveti ih u humorskoj priči. Ne. Posveti ih preko ilustracije o čovjeku. Posveti ih kako? U istini. I by the way, Isus je rekao, riječ je tvoja istina. So, kad služiš Bogu, kad služiš drugima, što trebaš nositi? Božju riječ. Što trebaš podijeliti? Božju riječ. Zašto? Prva stvar, Božja riječ je nužna za spasenje. Druga stvar, Božja riječ je nužna za posvećenje. Ajde, druga Timoteju, gdje smo bili? Trećeg poglavlje. I trebate razumjeti ovu pozadinu. Timotej je uskoro odustio od biti pastor. Ljudi su ga progonili. I zbog toga Pavel mi je rekao, hej, sjeća se kako sam ja bio progonjen. Svaka osoba koja želi biti pobožna će biti progonjen. Ali Timotej, nemoj učiniti kompromis. Božja riječ je nužna za spasenje. Opet 15. stih. Jer od djetinjstva znaš sveta pisma koje te mogu učiniti mudrim na spasenje po vjeri koje je u Kristu Isusu. Ne samo to, 16. stih. Sve je pismo Bogom što? A što znači sve? Svaka riječ? Svako poglavlje? Sve. Dobro. Moj hrvatski nije baš super. Sve znači sve. Sve. Sve je pismo Bogom nadahnulo. I zbog toga je korisno. To ima smisla. Korisno za posvećenje. So, osoba kaže, vjerujem u Isusa. Super. Pitanje?
Jesi ikad čitao Božju riječ? Ne. Moje pitanje onda, ko je Isus? Which Isus? Ko je Isus? Isus, ti si stvorio. Ili crkva je stvorila. Ne Isus iz Biblije. I samo ova Isus može spasiti grešnike. Božja riječ je nužna za spasenje i za posvećenje. Zašto? Sve je pismo nadahnulo. Bogom nadahnulo. I korisno. Želi znati kako trebaš živjeti, biti kao Krist? Tu. Ne na internetu, ne na televiziju. Tu. So, osoba kaže, ja sam spašen. Super. Čitaš li Božju riječ? Pa ne baš. Ok. Dobro, možda si spašen. Ali jadan si. Gladan si. Zašto ne jediš? Želiš umreti? Pa, uživam u svetu. Oh, so Isus je išao na križ platiti za tvoje grehe, ali ja znam, on je bio kažnjen za tebe, on je umro za tebe, on je uskrsnuo za tebe, on ti daje oproštenje grehe, ti si spašen po milosti, po vjeri u Krista. I sada Isus kaže, uživaj u svetu. Ne trebaš moju riječ. Stvarno. Stvarno. I treća stvar, Božja riječ je nužna za pokornost. Drugim riječima, Božja riječ je nužna znati Božju volju za nas. Kako to znamo? Sve je pismo Bogom nadahnuto i korisno. Za što? Za poučavanje. Za što? Uvjeravanje, za popravljanje, za odgajanje u pravdi, da Boži čovjek bude savršen kao Krist, spreman za svako dobro djelo. Ne može znati Božju volju bez Božje riječi. Ok, Svetlana, Svetlana dolazi k nama, ja bi volila tako i ovako. Što Bog kaže to, o tome? Kiki kaže, pa ja mislim. I onda kreću, ma ne, ja mislim. Onda Miro kaže, ne, ja znam, ja mislim. Svetlana, pobeđi. Želimo znati što Bog misli. Ne možemo biti pokorni Bogu, right? Ako ne znamo Božju volju. Dijela apostola, pardon, ponovljeni zakon. Stari zavjet. Poglavlje. Varset osmi stih. Tajne su stvari u gospodina Boga našega. Znači, Bog nama nije objasnio sve o Bogu. Imamo 66 knjige. Dobro, jedna knjiga, 66 thing. Ali vi razumite, Bog nama nije objasnio sve. Što imamo, ali što imamo, objavljene stvari za koga? Za nas su i za našu djecu do vijeka, da izvršavamo sve zapovjedi ovoga zakona. Drugim riječima, ne želimo tražiti ono što Bog nama nije
dao. Ok? Trebate biti pažljivi. Ako Bog nama nije dao nešto o Bogu i mi tražimo to, to znači mi želimo biti Bog. To je idolopoklonstvo. Prva zapovjed. Ne smiješ imati druga Boga uz mene. Ako želimo znati više o Bogu, tu na zemlji, nego što On nam je dao, to znači mi recimo Bogu, to nije dovoljno, ja želim više, ja želim biti kao Bog. By the way, u vrtu, đavo je rekao Adamu i Ivu, ti možeš biti. Tajne su stvari u gospodina Božega, Boga našega. Ali objavljenje stvari za nas su i našu djecu do vijeka da izvršavamo sve zapovjedi ovoga zakona. Božja riječ nikad, nikad, nikad neće nas voditi protiv Božje volje. Ok? So, nisi u braku? Želiš biti u braku? Super. A Božja riječ nam kaže točno kao kršćan ili kršćanka. Kako i s kim trebaš ući u brak? Sa nevjernikom? No. Ali gledaj što mi radimo. Bog nam kaže jasno i glasno. Ne smiješ biti stavljen u jarom sa nevjernikom. To nam je jasno i glasno. Ali mi tražimo više. Tajne stvari. Ali Bog možda, ako sam u jarom s njom, ili s njim, reci mi, da li će on biti spašen u budućnosti? Mi tražimo to. Hello? To nije naš biznis. Naš biznis je biti pokorni u onome što nama je jasno i glasno. To je to. Ne kao, ok, dragi Bože, ja ću voditi moje račune. Mi znamo što Biblija nam kaže, ne smijemo imati dugove i bla, bla, bla. Ali, dragi Bože, gled, ja znam što tvoja riječ kaže, ja znam što je tvoja volja za to, ali ako sad vodim i po tvojoj riječi, ako sam sad pokoran, poslušan, ali dragi Bože, reci mi, što će biti rezultate u budućnosti? Hello? Hello? Tri se drugo poglavlje. Gledaj što Mojsej je rekao Izraelcima. Prije nego su ušli u Kanan. 32. poglavlje, 44. stih i dalje. 45. stih. Kad je Mojsije bio do kraja, izgovorio sve te riječi svemu Izraelu. Reči im, uzmite k srcu sve riječi što vam i danas svečeno nalaže. Stavite ih na srca svojoj djeci da izvršavaju točno sve zapovjedi ovoga zakona. By the way, da li ste vidjeli? Sve. Ali mi želimo više. Jer to nisu za prazne riječi. To je vaš? Boom. Izvršavanjem tih zapovjedi dugo ćete prebivati u zemlji u koju idete preko Jordana da biste je zapostavili.
To je náš život. Želimo znati Božju volju? Bum. U Božoj riječi. So, druga Timoteju. Mi vidimo tri stvari. Božja riječ je nužna. Ne da znamo Bog postoji, nego za spasenje. Božja riječ je nužna za posvećenje. I Božja riječ je nužna za pokornost. Zašto? Nauk Biblije. Bog je izvor sveg pisma. 16. stih, opet, sve je pismo Bogom nadahnuto. To znači, sve to pismo je nadahnuto. Ja? Bog je nadahnut. Sve to pismo, zbog toga što Bog je nadahnuo, je bezgrešno u regalnom. I treća stvar. Zbog toga što Bog je izvor sveg pisma, Božja riječ je sveto pismo je nepogrešivo. Božja riječ nikad neće vas voditi protiv Božje volje. Zašto? Bog je izvor sveg pisma. I zbog toga mi propovjedim dostatnost pisma. Ne trebamo dodati ono što mi želimo. Božja riječ je dostatna. Mi propovjedamo jasnoća pisma. Duh Sveti u tebi, otvori Božju riječ. Počnite čitati. Ako imaš pitanje, pitaj te. Ali vi ćete razumjeti puno stvari. Jasnoća pisma. Isto tako, autoritet pisma. Ja nisam autoritetu. Moje riječi nisu glavne riječi. Samo Bog ima pravo govoriti vama. Moj glas nije ništa. Ali Božji glas, hello, autoritet. I ova crkva nije iznad Božje riječi. Naši vođi nisu iznad Božje riječi. Ne kažemo, pa da, to je okej. Okay. Ne, to nije okej. Okay. Hello, ne. Pokorni smo ispod Božje riječi. I ako Božja riječ nam kaže nešto što nama se ne sviđa, naša reakcija, too bad. Baš nam briga. Mi ćemo biti pokorni. Zašto? Autoritet pisma. Uvijek kažem, recim dečkima, što nam Biblija kaže, da li ćemo biti poslušni. To je to. Nema kao, pa, ako, ili tako, ili, no. Što nam Biblija kaže, da li ćemo biti poslušni? To je to. Jednostavno je. Ma, okej, okay, Andrija, ali što će biti rezultat? To nije moj biznis. To je Božji biznis. I ja znam, Bog je savršen. Sve što je preodredio, on će ispuniti. Ono treba moju pomoć. Dostatnost pisma, mi to propovjedamo. Jasnoća pisma, mi to propovjedamo. Autoritet pisma, mi to propovjedamo. I nužnost pisma, mi to
propovjedamo. I zbog toga Pavel je zapovjedao Timoteju 4. poglavlje, 1. stih i dalje. Zaklinjem te pred Bogom i Isusom Kristom, koji će suditi žrtve i žive, pardon, suditi žive i mrtve. Hello, čekaj sad, da Pavel ima nešto posebno reći Timoteju. Zaklanjim te pred Bogom, njegovim dolaskom i njegovim kraljevstvom. 2. stih, 2 riječi. Što? Propovjedi što? A, tvoje priče, tvoje ilustracije, tvoje mišljenje, politike, sport, komedi. Propovjedi riječ. Zašto? Zato. Zato. Ja znam često, vi dolazite, joj, on će propovjediti jedan sat, on će biti tu u Novom Zavjetu, tamo i Starom Zavjetu. Ma dobro, Andrije, teško mi je danas je bilo, molim te, daj mi nešto kratko i slatko. Čekaj, vi želite moje pogrešne riječi? Usporedbi to? Pavel je rekao Timoteju, Timotej, tko je htio odustati, dok Pavel je bio u toj tajnici. Pavel je rekao Timoteju, sjećaš li se, dok si bio mlad, ti si čuo Božju riječ, ti si bio spašen. Hello, sve je Božja riječ nadahnuo i korisno je. Pavel, slušaj sada, Pavel je rekao time. Slušaj time. Propovjedaj riječ. By the way, akcent je na riječi. Propovjedaj riječi. Zašto? Lažnim učiteljima, lažni učitelji u toj crkvi su propovjedali, ali nisu propovjedali riječ. Zašto? Nisu vjerovali u tome. Ja mogu čuti netko propovjediti 3 do 5 minuta i odmah ću saznati što taj propovjednik vjeruje o Božoj riječi. Kad propovjednik počne i on počne govoriti o nekoj priči ili o njemu, odmah to kaže. Možda on će se slažiti, dobro, ali on to ne vjeruje. Čovjeka metodologija uvijek pokaže čovjeku teologiju. Svaka osoba ko dolazi tu, prva riječi su uvijek što? Molim vas, otvorite vaše Biblije. Što to znači vama? Mi to vjerujemo. To je naša teologija. I by the way, želite li nešto drugo? Zašto bi onda vi dolazili tu? Propovjedaj riječ. Nastoj oko toga kad imaš dobru priliku. Ali kad prilika nije dobra. To znači drugim rečima uvijek. Uvjeravaj. Opominji. Ohrabraj sa svom strpljivošću i naukom. Zašto? Doći će naime vreme kad zdravi nauk neće podnositi. Ko neće to podnositi? Ljudi u svijetu? Ne, ljudi u crkvi.
Sjećali se, on je govorio Timoteju, tko je bio pastor u crkvi. Propovjedi riječ, bez obzira da ljudi ne želi čuti Božju riječ. Oni neće podnositi Božju riječ, nego će po svojom, strastima skupiti sebi učitelje, pastore, starješine. Zašto? Da im golicaju uši. Svetlina, želiš li to? Miro, želiš li to? Krešo. By the way, to znači, mi koji propovjedamo, to je uvijek kao ta challenge. Izazov. Ugoditi ljudima, ko želi to, ili ugoditi Bogu. Boom. I rezultat će biti 40. Ovi ljudi koji žele, ne žele Božju reč, i odvraćat će uši od istine. I okretat će se k bajkama. Krešo, Dejančo, Miričko, želiš imati njihovu krv na vaše ruke? Onda kako možeš zaštititi vaše duše, vi koji propovjedaj? To mora biti u vašoj krvi. Bez toga vi ćete biti kao... I vi ćete činiti kompromis. I gle, možda ćeš biti slavan tu na zemlji, ali vi ćete imati velike iznenađene taj dan pred Isusom. Peti stih, a ti, Pavel je zapovjedao Timoteju, budi razborit u svemu. Hello. Kad ljudi dole, kad oni počne, budi razborit. Tu. Podnosi zlo, čini dijelo evanđeliste sa Božjim riječ. Svoju službu obavljaj. Kako? Potpuno. Svaka osoba treba odlučiti. Čije riječi su važne, najvažnije? Whose words are not? Čovjek riječi ili Božje riječi? To je to. Zbog toga John MacArthur je rekao, u Svetom su pismu Božji karakter i Božja riječ posvuda međusobno povezani. Tako je sve što je istinito o Božjem karakteru, istinito i o Božoj riječi. Bog je istinit, bezprijekoran i pouzdan. Stoga je i njegova riječ takva. Ono što netko misli o Božoj riječi, odražava ono što misli o Bogu. Amen.